Dobrodošli u Kuhajmo zajedno. Danas radimo aromatični kruh s krumpirom i grožđicama. Glavni sastojci iz ove recept su krumpir kuhan u ljusci, limun, naranča, omekšali maslac, jaja, mlijeko, sušene grožđice, šećer, glatko brašno i svježi kvasac. Prije svega, još vrući krumpir smo ogulili, a naranče smo skinuli malo korice i narezali je na kockice. Sada ćemo uz dijelu u kojoj ćemo mjesiti tijesto prosijati brašno. Odmah zatim dodamo sve sastojke osim voća, a to je šećer, mlijeko, narezane naranče, omekšali maslac, izdrobimo svježi kvasac, dodamo cijela jaja, malo posolimo i još dodamo malo svježe naribane limunove korice. I sada također uz dijelu protisnemo kuhani krumpir. Posudu sa sastojcima sada stavimo u električnu mješalicu i sastojke izradimo u jednolično tijesto. I nakon 20 minuta mjesenja u posudu dodamo malo grožđica, i sve zajedno još kratko izmjesimo. Evo, tijesto je gotovo. Lijepo je mekano. Sada ćemo ga poklopiti običnim tanjurom i na toplom ostaviti da se diže. I nakon sat vremena dizanja, tijesto smo prebacili na radnu površinu i sada iz njega istisnemo zrak. Od tijesta sada oblikujemo veću kuglu. Na dno kalupa u kojem ćemo peći ovaj kruh stavili smo papir za pečenje. Na sredinu položimo tijesto. Prekrijemo ga krpom i ostavimo još jednom da se diže. I nakon još 45 minuta kruh se lijepo digao i sada ga stavimo u pećnicu zagrijanu na 180 stupnjeva. I nakon 35 do 40 minuta naš kruh je gotov. Izvadit ćemo ga na rešetku da se potpuno ohladi, a uz njega preporučam čašu bijelog vina, intenzivnog sortnog mirisa i svježeg okusa, traminac iločkih podruma. I to je to. Dobar tek!